danas smo predstavili novi proizvod na našem tržištu, a to je ExoPuls Moli odijelo. I odijelo u sebi ima ugrađeno 58 elektroda koje targetiraju 40 mišićnih skupina u tijelu. Kada osoba sa MS-om dođe na probu, terapeut koji je certificiran za rad na odijelu procijeni stanje osobe i u programu, odnosno u softveru koji imamo, programira program individualno za svakog pojedinca. Ta neuromodulacija utječe na spastične mišiće, ali isto tako na one neaktivne mišiće i sam taj proces neuromodulacije utječe na simptome koje izaziva multiple skleroza. Dok sam stala na jednoj nozi ravnotežena, znači nemam dobru ravnotežu, nakon jedan sat što sam bila priključena na odijelo, ja stojim na jednoj nozi i oduševljena sam. Što se tiče hoda, znam da se to ne može popraviti odmah nakon prvog nošenja odijela, ali mislim da je stvarno to nada u tom odijelu. Ja sam zadovoljan sa odijelom, meni je pomoglo i da mi nije pomoglo, da nisam vidio napredak, ne bih se odlučio na samo kupnju.